Poštovani gospodine predsjedniče, u ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a tražim stanku u trajanju od 10 minuta kako bi se izvršila sigurnosna provjera budućeg ministra gospodina Horvata koji je jučer ili prekjučer javno pred medijima izjavio da ima oružje. Na pitanje kad su ga novinari pitali da ga opozicija napada, on je rekao da ima oružje, pa tražim da se svi skupa povučemo kako bi svi saborski zastupnici, a posebno gospodin Horvat, prošli kroz detektor metala da se ne bi dogodilo ono što se događa upravo u Novom Zagrebu gdje imate pucnjavu, gdje je Hrvatska pod vašom vlašću postala izuzetno nesigurna država, gdje imate Split u kojem se svaki dan događaju ubojstva i premlaćivanja mafijaških skupina, gdje imate Čepinsku skupinu kojoj se nikako ne može stati na kraj, a očito kraci svega toga vode u ovu lijevu ili, kako vi gledate, desnu polovicu sabora gdje sjede vaši saborski zastupnici. Ako se stanete u red jedan po jedan, kontrola kroz detektor metala će ići vrlo brzo. Skinite satove, skinite remene, a mi ostali ćemo vas pričekati u svojim klubovima. Hvala lijepa.